Društvo prijatelja Dubrovačke starine i grad Dubrovnik 2017. godine potpisao su ugovor na 15 godina. Zašto na 15 godina? Potpisali su ga u roku mjesec, dva dana kada se riješila pitanje blagih djela. Kada je otac od sadašnje ministrice kulture koja je zaštitnica svega ovoga, i znači gospođa Nina Oboljen je jedna od osoba koja je apsolutno direktni krivac. Ono baš jedan kroz jedan, evo gledam je sada u oči gospođo Nina Oboljen, vi i vaš otac ste apsolutno direktni krivci što oko 200 milijuna kuna ide direktno primjer. Napravili ste trgovinu između blagih djela i se nije htjelo da se blaga djela imenuje upravno vijeće po načinu kako smo predlagali da ga čine svi gradonačelnici Dubrovnika, nego je gospodin Oboljen dobio trgovinu između blagih djela i društva prijatelja Dubrovačke starine. Znači, pokrovitelj ovakvog načina nije nitko u vladi, niti premijer, niti ministar financija, niti ministar gospodarstva, jer ovo je javni novac. Imamo samo dva pokrovitelja, znači pokrovitelj je gradonačelnik i ministar kulture koji su omogućili ovakav dio ugovora. Ja ne kažem da oni broje novac, ali ovo dvoje ljudi koji danas, Renat Anđus i Maro Kapović u ovome gradu, niko ne vjeruje da oni broje novac. A niste odgovorili tko broje novac? Zaštitila je vlastitu familiju, apsolutno je sukobu interesa, spojila je blaga djela i društvo prijatelja Dubrovačke starine.